prvi put u vinskom gradu? Nisam. I kako vam se sviđa? Pa jako je lijepo. Ja da. I kako vam se sviđa? Prekrasno je. Evo, samo zbog toga sam ranije došla s mora. This is one of the best festivals with so much like flavor. There's many different areas, you can get different type of vibes, whatever you want. There's something for someone. Nisam, ali sam nakon 6 godina ovdje. Svake godine živim tu. Već 10 godina. 10 godina. I kako vam se sviđa? Odlično je. Po koji put smo to? Mi jesmo iz Varaždina, ali smo prvi put, to jest ja sam prvi put u vinskom gradu tu. Što pijete ako se smije znati? Žuti muškat. Štampara, žuti muškat. Jeruzalem, Ormoš i tako. Da, Urban Red. Crno vino. San Jerome se pije. Right now I'm having a sparkling wine. I'm not sure which one, but it's good. Del Marte. Muškat. Muškat žuti. Da, evo pijemo Jeruzalem Ormoš muškata. Ja vozim pa pijem vodu, tako da. Kakva je voda? Jako fina. Krauthaker, Kasta Berba. Silvanac Jakupić. Ocjena vina od 1 do 10. Apsolutno 10. It's a 9.99999. 10, čisto 10. 9. 10 od 10.